Prvo definiraj što je pravi partner za tebe. Mnogi traže idealnog, a ne pravog partnera. Ključno je razjasniti što ti je važno. Lojalnost, humor, inteligencija, fizička privlačnost. Jesi li spreman dijeliti svakodnevicu, a ne samo romantiku? Što nikako ne toleriraš, naprijed laži, pasivnost, agresiju? Gdje danas ljudi pronalaze partnere? Klasična mjesta, preko prijatelja i dalje najpouzdaniji način. Posao, škole, fakulteti. Hobiji, likovne radionice, tečajevi, ples. Digitalni svijet, aplikacije, Tinder, Bumble, Hinge, OkCupid. Hinge je više za ozbiljne. Tematske Facebook grupe, na primjer za umjetnike, zaljubljenike u prirodu. Reddit i Discord zajednice, za one introvertnije. Savjet, online upoznavanje funkcionira ako znaš što tražiš i ne igraš igru. Emocionalna zrelost je važnija od fizičke privlačnosti. Pravi partner se poznaje kad je teško, ne kad je sve bajno. Netko tko zna komunicirat, tko nije bježao iz svake prošle veze, ima potencijal. Znakovi da netko nije pravi. Ne zna slušati, nema kapacitet za empatiju, ne zna preuzeti odgovornost, ima povijest dugih priča, kratkih veza. Kako započeti dubok odnos u površnom vremenu? Budite autentični od starta, ne glumite, ne prodajete se. Ne odgovarajte odmah, budite i dostupni i suzdržani. Komunicirajte granice jasno i mirno. To privlači emocionalno zdrave ljude. Što muški i žene zapravo žele bez mitova. Ljudi u 30-ima i 40-ima žele sigurnost, iskrenost, pažnju, dodir, stabilnost. Više se cijene male geste nego velika obećanja. Povjerenje i seksualna kompatibilnost je temelj. Savjet. Ako ti je dobro kad si sam, bit će ti još bolje s pravom osobom. Ako ti je loše dok si sam, veza može to samo pogoršati. Rad na sebi je preduvjet za zdravu vezu.